Jednog dana jedna bogata obitelj odvela je kćer na selo da vidi kako žive siromašni ljudi. Tamo su proveli cijeli dan. Na putu kući otac je pitao svoju kćer: "Kako ti se svidjelo ovo putovanje?" "Bilo je jako lijepo. Jesi li vidjela koliko ljudi mogu biti siromašni?" "Vidjela sam. Mi imamo psa kod kuće, oni ih imaju 4. Mi imamo bazen koji zauzima pola dvorišta, a oni imaju rijeku kojoj se ne vidi kraj. U našem vrtu imamo svjetiljke koje nam daju svjetlo, oni imaju zvijezde." Kada je kći završila, otac je ušutio. Njegova kći je dodala: "Hvala ti, tata, što si mi pokazao koliko ti ljudi malo imaju, a tako im je lijepo. Ako imate prijatelje, obitelj, zdravlje i pozitivan pogled na život, tada imate puno više nego što mislite. Možete imati sve materijalne stvari o kojima sada možete samo sanjati, ali ako si praznoga srca, siromašniji si nego što misliš." Jeste li primijetili kako su siromašni ljudi puno sretniji i više se smiju od onih koji imaju puno novaca na računu? Bogatstvo nas ne čini sretnima. Istinska sreća nalazi se unutra i dolazi od Gospodina. Kako vam se sviđa ova kratka poučna priča? Ostavite nam ispod komentar.